gotovo nema više. Neće. Punilo je. Hoću, hoću. Vidiš ti odmah. Ivan ne. Jel slika Josipa? Raširi još malo.
Anđe. Ivane, si vidio? Anđe, Lana pjevala sad. Ja vidim da je nema. Josipa slika. Jednoj priči, ne tako davno, živio sa svojim roditeljima jedan dječak. Za neke je bio zločin, a za neke i ne baš tako zločin. No, da vam sad ne prepričavam, pogledajte i poslušajte sami što se to točno dogodilo. Dano, zašto nisi izbacio smeće? Juče ne bilo na brojšice, sa kećom sa smanjim djelom. Svoj rok i slovo, premio.
Anđe, aj zavijesu za grnu. Samo mogao, samo mogao, vidio nisam. A ko je sobom, sunčan i svačan, kakve ga to ne vole prati. Čekaj, čekaj, nije li to na djeka koje je svijeta preko sve se prelo? Upravo tako, odlaš od dana, to je taj djeka, pomozi. Pričekajte noć, možda nakon dana djeci se znaju.
njihovoj najdražoj noći, a to je naravno Božićna noć. Božićna noć! Marine. Sada također nešto što je na svoj način posebno. Kraća predstava s Božicom Sofijom do Betlehema. Koliko je vremena Sofiji trebalo, pogledajmo sada. U dalekoj zemlji Izraelu živjela je prije 2000 godina jedna kućica. Zvala se Sofija. Bila je vrlo mudra. Pročitala je sva proročanstva starih proroka i znala ih sve na pamet. Čvrsto je vjerovala da će doći netko koji će sve ponovno učiniti dobrim. Vjerovala je da će doći spasitelj. Kućica je čekala i čekala. U svom dugom životu vidjela je tolike patnje i nevolje da je skoro više nije mogla podnijeti. Sada se nadala nekome ko bi od sve to skinuo s leđa. Kao i svi stariji, tako je kućica postala svjestva na promjene vremena. Jednog je dana osjetila bol kao nikad do sada. Osjećam nešto neobično. Čini mi se da je došlo vrijeme, čini mi se da dolazi spasiti svijeta. A puno reče prorok Mihej, rodit će se u Betlehemu, dakle krenut ću na put. Želim biti među prvima koji će pozdraviti spasitelja. I tako kućica krenu na put, polagano i zamišljeno, ali ispunjena čvrstom nadom. Na jednom se ispred nje stvori neki vuk, čupave dlake, zelenu sjajnu kočiju i ogromne njuške iz koje su virili poštri zub. Vuk sada oštro je mrko režati na kuću. Za se ti mene uopće ne bojiš? Zašto bih te se bojala? Zato što sam sam. Ko ti rekao da si sam? Ljudi! Da. Zašto ste rekli da si sam? Zato što volim jesti ovce. A
svijeta nositi u Jeruzalem. Što je to spasitelj svijeta? To je onaj koji će se za nekoliko dana roditi u Betlehemu. Kad postane velik, bit će pomalo sličan tebi. Dobar, nosit će teret svih ljudi, a oni će ga ismijati. Preci, da nećeš poći vidjeti ga. Kako da ne? Kad ću ga možda jednom i nositi? Vremeno se Sofija prilično umorila. Već odavno je izgubila bolest onog prvog dana. Činilo je se da svakim danom postaje sve sporija. Budo začuje na sebe, neki papu se razvije. Nas odgovaramo jedno drugome, ti sa svojom kucavom nogom, a ja sa štakama. I onako ništa ne vrijedimo. Zima, ne pjećate, što želiš reći? Zašto mi ne bismo ništa vrijedili? Ja sam Hrom, ali ti nisi puno brža od mene. Zar ti misliš da vrijedimo samo ako smo brzi? Pa nisam baš tako mislio, ali ovako Hromo kao što sam ja, nitko nito što ne treba. Nisi baš za predstavljenika, možda bi mogla pisati pisma, pričati priče, mogla bi tješiti žalostnu djecu ili svirati kulu. Što ti sve pada na pamet, a ja sam dosad uvijek samo mislila kako ne mogu trčati. Nikad nisam pomišljala na ono što mogu. Tako se mnogi ponašaju. I ja se ponekad pitam dok putujem zašto baš ja moram biti tako spora. Tada poželim da sam golubica. Kamo ideš? Tražim spasitelja koji nam Bog šalje. Tražim spasitelja koji sve pati svijeta uzima nas. Ja moram k njemu, molit ću ga da me ozdravi. Bilo bi veće čuda da ga moliš, kako i Hrom možeš biti dobar čovjek. Ponekad je Sofija davala dođu pod zvjezdanim nebom. Tada je razmišljala o osobito lijepim stvarima. Osim toga, ni u kojem slučaju nije mogla propustiti trenutak kad će se velika zvijezda javiti na nebu. Jedne noći ugleda vatru. To bi mogli biti ljudi, pomislila. Željela je opet s nekim porazgovarati. U to začu nekog pjeva. Pjesma je bila vrlo tužna, to je pjevao jedan mladi pastir. Zašto pjeva sred noći i zašto je pjesma tako tužna? Zato što me je strah. Kada se bojiš? Bojim se tame i noći. Ne trebaš se više bojati tame. Uskoro će se pojaviti jedna zvijezda koja će svojim sjajem zasjeliti sve ostale zvijezde. Tada će se netko roditi jedno svjetlo tame. Ne razumijem što govoriš. Ni ja. To je jedno drevno proročanstvo. Teško se može shvatiti, ali da se odnosi na to proročanstvo nestane moga straha. Čini mi se da je postalo malo svjetlije. Pa nije li čudo, pastiru, pastiru, pogledaj na nebo, eno je velika zvijezda, pogledaj samo kako je velika i sjajna, i kako to krep ima, kako samo svjetli, pojavila se Betlehemska zvijezda. Rekla si Betlehemska zvijezda. Dobro što. Pogledaj, dolje je Betlehem, odmah tu dolje, ma dođi, pokazat ću. Dragi Bože, pastir, vrti mi se od silne radosti, srce će mi skočiti. Molim te, primi me za ruku, vodi me ovaj sadnji dio puta, tako ću brže stići vjetom. Nježno je pastir uzeo Sofiju za ruku, posjetio je kako ljesno malo srca kuca. Da bi ju malo smirio, pjevao i jednu pjesmu. Onda osjeti da se ona pokrenula u srcu, sada moli, pomisli. Samo u Betlehemu nije bilo teško pronaći kuću. Zvijezda je stajala za jedne štale. Pasi spusti Sofiju opet na zemlju. Šta li neka uđe sam, pomisli joj, jer je konačno došao njoj toliko očekivan trenutak. Sofija je stigla na cilj svog putovanja. Sasvim polagano upuzala je preko praga i ugledala čudo svijete noći. Vidjela je ono što mu je godinama sanjala. Bilo je baš onako kako su prorekli stari proroci. Vidjela je djete, njegovu majku
Pazite da svijeta u Betlehemskoj štali. Nakon posjeta
mama, ispravka od Tarifa, ili ćemo pak u sami zajmati za Božić očinu kuću i donijeti pošalju kolača. Božić je mlaka sve te obitelji. Jesu li ti obitelji? Prostanite se za materijalni i djeca su prepuštena sva pravima. Ima li obiteljskog zajedništva, zajedničkog ručka, ozvanjala li te našim dolovima? Otiče na dvoj, jedino u kući prazog srca, prazog duša. Zato, čovječe, hlebe, pomoli se, otvori svoje ruke, neka u našoj noćni padnjaka, u majču glas, prijeće, sve dvije Božića, probuj se učiti i Božiju se Bog stavio u dobroti koji iskazuje čovjek čovjeku, povjerenju, uplašanju, međusobno razumijevanju, prijateljstvu i obacu. Bog je ljubav, Bog stanuje u te, stanuje li? Zato dragi čovjek, otvari svoga srce, po tebi počitavo vlaše, otvori svoje srce i svoje ruke, pristupi tajne ljubavi koja se očitovala u Božiću do vrijeme. Nadam se da će Isus živjeti u svome srcu tijekom cijele godine. I stoga, to je vrijeme, ljubavi mira. Marine, sjerno. Jedi i druga su također više izvadljena. Naravno što bi smo mogli pokloniti Isusu. Pozivamo Petru, Valentina, Daniela, Andreju, Anu, Ivu, Anastaziju i Marku. Hej, bomba, što ti tako zamišljen? Hvala.
zapamjeti te Božić, dokazala je Iva Glavaš 6. ara. Poslušamo našu buduću pjesmu. Božić, veto nebo, tika moć, svijete sjaje, ne znaju sve moći. Kovjenci i puškavci, na žutoj slanici, svijete spava, svijete svaka, svijete minija. Bože, hvala ti što si nam ga poslao, da nas čuva, da nas štiti. Mi ćemo ga slaviti cijeli za život i pati. Sljedeću točku nastavljamo sa učenicima 6. A. Dobrodošli Božicu žele Slavica, Toni, Ana i Tomislav. Dobrodošlica Božiću, u palu sjajni križak, stani u prozor mumi. Januka spava u žitu, Božića u poladu. U smrtunje vidiš u zime, čistić i kumi. Voze se k nama snovi na zlatnom kozaru. Čista je naša kuća, obraz nam se žave, odmaraju se ruke i tijelo od posla. Vjetar prstima češta brane, naslika putnike, stava i ruže. U pomirenom srcu noća ćemo se sreti, dogovor ćemo skupa, poste dana posta. Na zdrav će neko prošli, ne bez govora na sreći. Otvorit će se vrata i propustiti gosta. Dolaze s njim svi naši dragi, sjena do sjena. Bez vrata štripuću se uska da se trema. Daleka šuma maše radosnim sinđerom. Dočekat ćemo skupa djete i djetovima. Sada će naša Lada Ljubišić pročitati Božićnu svetlišnju na malo drugi način. Čujmo što to znači biti u dodiru s Bogom. Biti u dodiru s Bogom. Božić je mnogo više od lijepe pripovijesti o tome kako je Bog prije 2000 godina postao čovjek. Više od pripovijesti o anđelima i kraljevima koji su davna vremena živjeli u nekim drugim krajevima, daleko od nas. Božić je blagdan povezan s Boga s ljudima. To nije događaj koji se nekada davno dogodi. To je događaj koji se između Boga i nas događa svakog dana. Božić povlači sve Božićnu utrku. Božićnu poruku svodimo uglavnom na tijelo. A sam Božić na lijeći pradav i dobitan. Na Božićne pokloni česti. Te tako postaje nekakvom Božićna tako, kao da ga se ona uopće ne sviči. Međutim, pripovijest o Božiću govori kako se jedna mlada žena u Judeji gdje je 2000 godina dogodila s pitanjem koje joj je Bog izravno uputio. E kako je na to pitanje reagirao? Na prvi pogled, riječ je o mladoj ženi poput mnogih drugih, da život u tom sada je imalo razlikovao od mnogih ljudi. I ona je imala plana i zamislila u budućnosti. Imala je svoje prije i potrebe. Svako da je život ispunio poslovima i zadacima. Za kraj, pozivam vas u kolu naše škole, gdje možete razgledati čestitke koje smo izrazivali a možda neku i kuću. Opet nastupa nam zbor sa pjesmom koja se zove Vid nam Božić donosi. Nakon toga njima se pridružimo i mati šlanovi. Sa svim skupa možemo zapivati staru hrvatsku Božićnu pjesmu. Radujte se na ovu. Dış
smo zvore. Nema kuna, sve se mu uzeli. Kupit ćemo kasnije, ajde. Kasnije ćemo ući u trgovinu, samo uzdam još malo snimim. Ajde. Ajde, pusti mi da malo snimim, ajde. Ajde, svako je gotovo. Zore! Thank you.